Sutra ujutru u većem dijelu zemlje očekuje se malo do umjereno oblačno vrijeme. U centralnim i istočnim područjima se očekuje povećana niska oblačnost. Prije podne će doći do razvoja oblačnosti i sredinom dana i poslijepodne se očekuju lokalni pljuskovi. Vjetar slab do umjeren sjevernog i sjeverozapadnog smjera. Jutarnja temperatura zraka između 14 i 20, na jugu od 19 do 24, a najviša dnevna uglavnom između 23 i 29, na jugu do 32 stepena. U Sarajevu pretežno oblačno sa pljuskovima kiše. Jutarnja temperatura zraka oko 16, a najviša dnevna oko 23 stepena. Uz nešto lošije biometeorološke prilike raspoloženje većine populacije će se pokvariti. Hronični bolesnici neće imati izraženijih poteškoća, ali bi kod osoba sa psihosmetnjama mogle nastupiti reakcije na vrijeme u vidu glavobolje, depresije i dekoncentracije.